and it goes. That's my cool, man, I can't take it off. Far too cool, let's talk about that. And it goes. That's my cool, man, I can't take it off. Far too cool, let's talk about that. Do something to me. Stonoga Žabac konačno sa Mikijem Huskićem, jednim od ovogodišnjih učesnika u švedskom izboru za pjesmu Eurovizije koja će ove godine održati u Beogradu. Miki, dobro došao ovdje kod nas. Hvala. Reci mi, otkud ti na ovome švedskom izboru za pjesmu Eurovizije? Pa ja mislim da je to jedna slučajnost. 3.500 pjesama izaberu među 32 tvoju baš. Pa dobro, jest i slučajnost i malo sreće i radi se, eto, kombinacija od nešto toga. Možeš li nam otpjevati ovu pjesmu? Pa ne smijem, ne bi rado da budem diskvalifikovan. Reci ti meni, otkud je jedan, znači, evo za one koje ne znam, odakle si ti? Ja sam iz Bosne, iz Zenice, s početka. Otkud je, mislim, jedan Bosanac, evo, na švedskom izboru za ovaj pjesmu Eurovizije? Pa ja mislim da se i to radi o nekakvoj toj istočnoj politici koja je, Eurovizija zadnjih godina su pobijedile istočne zemlje. I sad je to nekakva taktika od Švedske da oni pošalju našu pjesmu, eto, u Euroviziju, valjda vjeruju u to. Nek čuje bol u pjesmi koju pjevam, njoj, samo njoj, zauvijek neka nosi na srcu znak. Život je jedan, no nam bacila. I zovu te ovi sa sa švedske Eurovizije, ti spremio pjesmu na engleskom da pjevaš i... Oni su tražili, insistirali da ja pjevam tu pjesmu na bosanskom, zato što se na bosanskom zove Izdajice, a na engleskom se zove Never Fall in Love. To znači, malo je razlika, ista je melodija, ali tekst razlikuje. To je bio uslov. Ti si mi kazna za sve, za one lude godine. Ti si mi kazna za sve, idi nesrećo od mene. Ti si mi kazna za sve, za one lude godine, sve teške poraze, još uvijek pitam se zašto volim te. Jesi sam ovu pjesmu napravio ili kako? Da. Reci mi, kako ti praviš te pjesme, kako? Ovako. Tako. Pa da, tako počne i onda samo nastaviš i to na kraju ispadne i gotova pjesma. Tvoj scenski nastup, dakle, kakav će izgledati? Ako smiješ da odaš to. Pa eto, mogu reći da će violistica Švedske biti, svirat čelo. Možemo mi porednije biti? Pa eto, pokušat ću nešto srediti, može tako. A otkud sad Miss Švedske s tobom na izboru za Euroviziju? To je jednostavno da objasnim, mi smo se sreli na jednom intervju, na mom prvom TV intervju. Tu smo se sreli, malo su dogovorili, pričali, onda sam ja nju kasnije nazvao kad je to bilo aktuelno, pošto znam da ona svira čelo i lijepo izgleda i tako to. Možeš nama srediti neki intervju sa njom? Pa ja mislim da ona ovdje u Göteborgu, možemo je nazvati, može tako? Može, daj nazovio, mi ćemo rado napraviti jedan intervju sa njom. Može. Dobro, inače, čime se baviš osim muzike? Nastavnik. Čega? Nastavnik religije i engleskog. Kakav je uticaj vlage na književnost i religiozno stanje stanovništva u Evropi? Ja ne bi o tome da se...